Poštovani gledatelji i slušatelji, dobrodošli u zadnje ovog tjedna izdanje emisije Gost dana. Za nekoliko dana predstavit će se dokumentarni film o medicinarima za vrijeme domovinskog rata, krenuvši od krvavog Uskrsa. Hrvoja mnogo, no dvojica su ovdje s nama. Stoga danas u studiju pozdravljam primariusa Željka Štajcera, šefa ginekologije u Općoj bolnici Karlovac i primariusa Nedeljka Strikića, šefa odjela abdominalne kirurgije. Dobrodošli, udobno se smjestite. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Evo na samome početku za doktora Štajcera, pitanje je kakve su okolnosti bile tog krvavog Uskrsa 91. Pa, zapravo to je bilo vrijeme nekakvog iščekivanja. Uoči samoga krvog Uskrsa je nešto visilo već u zraku i baš, evo, ja sam bio dežuran tu večer u hitnoj i kada smo obavili sve poslove, negdje već je bilo kasno, navečer, već bliže ponoći, gledali smo vijesti na televiziji i bila je jedna situacija kada je rečeno da se traži da se maknu postrojbe krajiške ovoga policije i da dođe hrvatska policija na područje ovoga Plitvica. I pitanje je bilo što ćete učiniti, kada? A odgovor je bio, pa dobro, oni to znaju. Dakle, ostalo sve visiti u zraku i mi smo komentirali, ajmo se praviti da će to baš biti na Uskrs. I tako je prošla ta noć i ujutro je onda krenulo. Ja sam otišao ja sad mogu govoriti da si bilo puno u hitno, jel? Ali evo iz mog aspekta, dakle, ja sam otišao kući, ujutro sam predao službu, rano ujutro, išao sam do kako je bio Uskrs, došao sam kući, legao sam i nakon možda sat vremena tata me budi da me zovu iz hitne i da hitno se javim na telefon. Moje pitanje je bilo samo idem ili ostajem. Onda su mi rekli ideš, pokupio sam stvari i tako završio na 3 dana na Plitvicama. Doktore Strikić, možete li opisati kako ste se vi osjećali te 91. Koliko ste godina imali i kakvo medicinsko iskustvo u tom trenutku? Pa, medicinsko iskustvo to je već bilo 2 ili skoro 3 godine radnog vremena provedenog u hitnoj medicinskoj pomoći u Karlovcu, tako da smo iskustvo relativno imali dobro, medicinsko znanje apsolutno i bili smo jedna dobra ekipa ili klapa i liječnici tehničari, već to je bio 91. godina gdje je već došlo do jedne dosta velike diferencijacije i razilazenja u mišljenju nas koji smo željeli, htjeli i hrvatsku državu da se stvori i stvorila je se i da ona funkcionira i ovaj dio koji je bio destruktivan, koji su tu mislim da treba biti jedna velika Srbija ili ne znam što već. Tako da je već u to vrijeme mi smo točno i među sobom u kolektivu znali tko će u datom trenutku se postaviti na koju stranu i to zaista se na kraju i pokazalo da je dobar dio i naših kolega i liječnika i tehničara i vozača otišao u takozvanu srbočetničku krajinju, ne znam kako se već nazivali, Martićevu miliciju. I mi koji smo ostali, pa mislim da nismo imali dilemu, nego da smo se razgovarali da imamo privilegiju da ćemo sudjelovati u stvaranju hrvatske države. I nitko od nas nije okrenio leđa, iako tada rad u hitnoj medicinskoj pomoći je bio daleko najteži u zdravstvu, jer morate znati da ni hrvatska policija, ni hrvatska vojska koja je bila u stvaranju, nisu imali uređeni sanitet, uopće nije postao sanitet, nego je taj dio terenskog i praćenja naših postrojbi imala hitna medicinska pomoć, znači mi koji smo radili tu. I s obzirom da je već bilo prošlo vrijeme Pakraca i krize u Pakracu, znali smo da je to neminovnost, agresivnost i retorika tih Martićevaca i ovih koji su željeli veliku Srbiju je bila toliko agresivna da je jednostavno bilo neizbježno da će do sukoba doći, samo pitanje bilo gdje će biti ponovno i pokazano da će to biti na Plitvicama.
I mi smo međusobno kad bi komunicirali, tu je doktor Štajcer, doktor Mateljak i ostali kolege koji su tamo, znali smo da će to biti i čak smo neke stvari odrađivali, s tim da sam još prije, još 90 i od kraja 92. prve uključio sa specijalnom policijom da bude njihov liječnik i tako sam to pratio kasnije kroz cijeli period od 95. godine kao dio njihovog tima. I tako da taj krvavi Uskrs možda nas čak nije ni zatekao, jer kažem, agresivnost kojom su išli ti ljudi koji nisu željeli, nisu voljeli Hrvatsku, možda ni danas ne voli, jedan dio njih koji su i otišli, dio koji su se vratili, ali žive tu, vjerojatno im je dobro. Do tada nije postao organizirani vojni sanitet, točnije prvi puta ste se susreli sa ratnom medicinom, doktore Štajcer, što to znači? Pa to je sasvim nešto drugo u odnosu na ono što je u mirnodopskom vrijeme. Naravno da smo mi, kako su se sve te situacije mijenjale i kako se sve to počelo zahuktavati, da smo se mi i pripremali, jel, da, i na takovu vrstu i rana i ovoga ozljeda i sve ostalo. Znate, taj period je išao nekakvim postepenim redom. Najprije su bile velike događanja naroda od ovoga na Vunskom polju, pa se tako zakuktavalo, pa su krenuli snajperi i tako dalje. Sve to je imalo nekakav postepeni dio kako se razvijalo. Naravno da smo mi bili kao liječnici i medicinsko osoblje, dakle tehničari, ali i šoferi, polako smo se pripremali za sve to. Naravno, nikad se ne možete pripremiti u potpunosti, ali je ono što je jako važno reći, zapravo mi smo bili, što je rekao dr. Strikić, mi smo bili stalno u žiži događanja. Kad se nešto događalo i u puno navrata smo imali upite što policije, pa i vojske i tako dalje, halo, gdje se to događa? Nas su zvali. Jer mi smo se cijelo vrijeme, kad čim se nešto događalo, mi smo bili na cesti. Mm-hmm. Ne samo to, nego nekoliko navrata je bila i bombardirana Karlovačka bolnica. Da, koja bolnica je bombardirana na početku, ali ne samo bolnica, nego i mi kao, dakle, sanitetska vozila. Mi smo bili isto tako na ciljevi. A to je imalo jedan psihološki karakter, jer vojnici, obzirom da smo mi stalno bili uz njih, oni su znali da ako se nešto im dogodi, da ćemo mi odmah prihvatiti i da će biti brzo zbrinuti i prebačeni u bolnicu, da će dobiti najbolju moguću skrb. Mm-hmm. I upravo su nas pokušavali tim različitim napadima i na nas uplašiti da ne dolazimo ili da se taj period produži, kako bi ta nesigurnost naših vojnika na prvoj procrti linije bila što veća i da i na taj psihološki način utječu na njih. Doktore Strikić, za kraj prvog dijela emisije samo kratko. S obzirom na to da se u početku sve nekako radilo stihijski, tadašnji ministar zdravstva gospodin Hebrang istaknuo je da se Hrvatska može ponositi svojim medicinarima i organizacijom posla. Pa što su to medicinari naučili u organizaciji i u samoj brzini da je eto došla pohvala, kasnije naravno i spomenice i tako dalje? Pa ja moram reći da kao i u svakom poslu, prvi čovjek ili prvi veći broj ljudi ili manji broj ljudi koji donose važne odluke je vrlo bitan. Zaista u svakom poslu, u životu, svakodnevno, pa ako hoćete i obitelji. To je, mi smo imali sreću u to vrijeme da je na čelu Ministarstva zdravstva bio profesor Hebrang, koji je razumio zdravstveni sustav, koji je razumio ratnu doktrinu, proučava izraelski model ratne doktrine. Mi smo u Domovinskom ratu po funkcioniranju saniteta i vojnog, znači i hitne medicinske pomoći, bili najbliže funkcioniranju izraelskog modela saniteta u njihovom ratu i rezultati na kraju naši, koji su objektivni, koji je svjetska literatura priznala i znanstvena, bili su daleko bolji nego čak njihovi. A to je upravo ta jedna hijerarhija i organizacija gdje smo rekli da naši borci se
ili vojnici i policija koji su išli na ratište puno puta i goloruki ili sa vrlo lošim naoružanjem, izlažu svoj život, daju sve što imaju za Hrvatsku, a onda i mi kao medicinari ajmo učiniti sve u slučaju ranjavanja da ih zaštitimo, da im pružimo mogućnost da prežive koja je najveća moguća. I mi smo pomaknuli nekada prije u ratovima, linija saniteta je bila otprilike 7 do 10 km od, to je bila doktrina JNA, 10 km od bojišta. Mi smo pomaknuli doktora praktički na 100 metara od linije fronte. Tako je funkcionirano u Domovinskom ratu 1991. godine, 1992. a posebno došlo do izražaja to kad smo bili, o tom ćemo kasnije, na Velebitu, kad smo bili sa specijalna policija na Velebitu. Znači, ta jedna doktrina koju usvojio naš ministar, profesor Hebrang, s njim zajedno načelnik stožera saniteta je bio profesor Prodan, i koja se provodila zaista u svim dijelovima Hrvatske. Znači, nije bilo pojedinačni, ja ću sad improvizirati, nego su jednostavno imali liniju ustrojenu kako funkcionirati sanitet u vrijeme rata, i tu naši rezultati koji su postignuti što se tiče saniteta, fantastični, do sada najbolji na svijetu. Evo, za kraj prvog dijela, kroz hitne intervencije, kućne posjete i sanitetski prijevoz, hitna medicinska pomoć brine za oko 80.000 stanovnika na širem gradskom području u tom vremenu. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo natrag. Evo nas natrag u emisiji Gost dana uz dva doktora ovo jutro. Probat ćemo malo zbrzati ovu emisiju jer nemamo još baš puno vremena, ali evo, za pitanje prvo za doktora Štajcara, čisto idemo redom kako sjedite. Što je sve rat uvjetno rečeno dobro ga donio, a danas se koristi u medicini? Možda je bolje pitanje za doktora Strikića, znam da je kirurg, ali sigurno da smo kroz taj rat, kroz ozljede koje su nastajale u tom ratu, da su liječnici u Općoj bolnici Karlovac primjenjivali najnovije i najsuvremenije metode zbrinjavanja takovih ozljeda, ali da su stvorili određena iskustva koja se rijetko kada mogu steći. Evo, možda je bolje da dr. Strikić o tome recite. Kaže. Može, pa ja imam sreću da sudjelujem prvo početku Domovinskog rata kao liječnik hitne medicinske pomoći, a poslije na kirurgiji kao kirurg. Znati, mislim da je ratna kirurgija sasvim drugačija doktrina medicine, posebno grane kirurgije u odnosu na mirnodopsku kirurgiju. I mi smo vrlo brzo, mi jako na fakultetu imamo otprilike 3 do 4 mjeseca ratne kirurgije koju smo slušali i imali vježbe u traumatološkoj bolnici, ali ipak nismo nikad ni sumnjali kao studenti da ćemo se ikad susresti sa ratnom kirurgijom, a ni naše kolege koji su već bili iskusni kirurzi u Karlovcu i u cijeloj Hrvatskoj, nije niko sanjao da će doći do takvog okrutnog krvavog rata. I mijenja se doktrina i prelazi se na takozvanu ratnu kirurgiju koja je u biti vrlo, vrlo različita od mirnodopske, jer te rane, svaka rana koja nastaje na tijelu ne mora biti infektivna, zagađena, takozvana zagađena rana, a kod ratne kirurgije svaka rana koja je nastala smatra se automatski inficiranom zagađenom ranom i pod tim principima kirurgije se radi. Vi nijednu ratnu ranu ne smijete zašiti primarno, znači sve rane koje su bilo gdje na tijelu, osim ako je otvoren trbuh pa vire abdominalni organi, ako je otvoreno prsište morate ga zaštititi, ali sve rane u principu se obrade i ostaju otvorene. Zatim da imate sve povrede koje su i povrede unutarnjih organa, drugačije se zbrinjavaju nego u mirnodopskoj kirurgiji. I mislim da mi u Karlovcu na 2400 ranjenika u toku Domovinskog rata, što je enormno veliki broj, imali smo vrlo nisku smrtnost. Znači, oni koji su došli u bolnicu u Karlovac, pa gotovo 98% ih je preživjelo. Znači, to je veliki uspjeh, to nisu imali ni daleko bolje zemlje, jer nema puno iskustva takovih u ratu. Kažem, Izraelci su imali u njihovom ratu, imali su 7% smrtnosti. Kod nas je bila 1,5% smrtnosti pacijenata koji su bili ranjeni, a uspjeli transportom doći do bolnice, bilo ovdje u Hrvatskoj. Mi smo u Karlovcu zaista imali jedne fantastične rezultate i možemo biti ponosni na sve naše kolege kirurge koji su tada radili, koji danas jedan dio ih je u mirovini i koji još i danas rade.
Mogu samo još nešto dodati. Recimo u transportu od ratišta do ovoga, do same bolnice, prema onom što smo mi pričali, mislim da nijednog ranjenika kojeg smo preužili živog nismo predali, smo i dostavili u bolnicu živog. Dakle, to je jako bitno. Doktore Štajcer, ako se ne varam, vi ste imali negdje oko 30 godina u to vrijeme. I ja. 20 i... 30, da. Dok izračunam, tako, 30. Dobro. Ja razumijem da... da radio i televizija zahtijevaju informacije i mi ovdje danas pričamo o filmu koji ćete prezentirati, dakle dokumentarnom filmu koji ćete prezentirati 30. u Muzeju Domovinskog rata gore na Turnju. Kasnije ćemo doći na sami film, no voljela bih da, malo ste mi onako hladni, razumijem da ste doktori, ali htjela bih da mladi ljudi koji danas imaju 30 godina da shvate zapravo koliko ste morali biti odvažni, hrabri i brzi u svakoj odluci koju ste donosili. Kako ste se vi kao jedna mlada osoba u tom trenutku, kako ste se osjećali? Ne znam jeste li tada već bili otac, ali ako jeste, onda vjerojatno malog djeteta. Jesam. Sam dijete od 2 godine i tamo mi je negdje 2 mjeseca iza krvog Uskrsa se rodilo i drugo dijete. Dakle, ono što je jako važno, da je cijela ekipa koja je bila u hitnoj, mi smo svi disali jedan za drugog. Mi smo jednostavno, to je bilo jedno takovo zajedništvo, jedna briga o jedan o drugome, da recimo kada i niste radili, svi su zvali u toku dana, jesi dobro, jel sve u redu, jeste živi. Dakle, jedna briga jedan o drugome i u takvoj ekipi se nije puno razmišljalo, nego se radilo instinktivno. Jednostavno, trebalo je ići, bio je poziv, idemo na Turanj, sjeda se u auto, sjede cijela ekipa, i ne razmišljate previše o tome što bi se moglo dogoditi, nego samo pokušavate razmišljati što je najlogičnije da vam se nešto ne dogodi. Znači, kojim putem ići, kojom brzinom auta, kako ćete izbjeći, kasnije su bile recimo one mine na Turnju na mostu sa antenama, kako ćete proći, dijelili ste poslove, nije više bilo bitno da li je neko doktor, tehničar, šofer, zajedno smo donosili neke odluke. Naravno, kada ste primali pacijenta, onda se zna da ko je, šta je čija domena, ali to je bilo jednostavno jedno tako, recimo, evo mogu kratko ispričati jednu isto epizodu ovoga, to je bilo nakon onih događanja na Koranskom mostu i imamo poziv za Kamensko. I sad idemo na Kamensko. Mi dolazimo na most, tamo su naši dragovoljci, kaže, pitaju nas kamo idete, pa idemo u Kamensko, pa vi ste ludi. U to vrijeme, naravno, u Kamenskom, u svim vojarnama su već ne samo vojnici, nego i njihova rezervne postrojbe koje su došle iz Srbije. I sad trebate proći pored 3 kasarne praktički u kolima. Otišli smo tamo, kad smo krenuli, tek kad smo prošli most i kad smo dolazili, prilazili Kamenskom, Mekušju, tek smo onda shvatili kud smo ušli. I sad šofer pita, dobro, a kojom brzinom? Rekao, kojom brzinom, nemam pojma. Kojom brzinom? Prolazite 3 metra od ograde, idete, rekao, nemoj prebrzo, da ne misle da nešto bježimo, nemoj presporo, ako se nešto počne događati, da bar imamo nekakvu brzinu da možemo nešto pobjeć, ajde, kako kumput pobjeć, nemam pojma, ali tako razmišljate ono. I prođete jednu kasarnu, drugu, treću, taman dođemo ispred te kuće u kojoj je bila intervencija. I onog trenutka kad smo izlazili iz auta, još nismo mogli zadnja vrata otvoriti, vrata su bila zaštekala,
otvaram tehničaru i tog trenutka padne jedna granata tamo blizu. I utrčimo u kuću i sad napravimo tu intervenciju koja je i naravno počinje tamo nekakva pucnjava i sad mi se javljamo u bazu. Jel čujete pucnjavu? Da, rekao, to je tu kod nas. I joj, pa ne znam šta ja znam, pa da vi ostanete do jutra, pokud ćemo do jutra ostati tamo, razmišljamo šta sad, da li da idemo, ne idemo, rekao, dečki, ajmo zajedno odlučiti. Veli, vi ste doktor, odlučite. Rekao, ne, ja, mi smo tri života, razmišljamo zajedno. Mm-hmm. I odlučili smo, ako smo došli, kad su nas vidjeli da dolazimo, pa će nas vidjeti da i odlazimo. I krenuli smo nazad, naravno, kako smo sjeli u autu, znam da smo, imali smo već pancirke, samo smo kretali pancirke u smjeru kojem je ta kasarna koju smo prolazili, palili smo neku pjesmu, ja više se ne sjećam šta, ali smo pjevali ono, dok nismo prošli sve to. U međuvremenu su već ovi počeli granatirati Ilovac sa onim, kako se zove, gdje su bile spremišta sa gorivom i tako dalje. Dakle, prolazili smo svašta, ali bilo je to zajedništvo, zajedno nam je bilo puno lakše. Kako je rat odmicao i tako, onda smo počeli sve više razmišljati o tome što nam se sve moglo dogoditi. Idemo još jednu kratku pauzu. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana. Ostalo nam je još jako malo vremena, znam da je ovo široka tema, ali eto, ograničeno smo minutažom u ovom medijskom prostoru. Doktore Srikić, zašto je bilo Topusko, odnosno bolnica Topusko važna? Pa, vrlo važna, jer u to vrijeme kad je počelo rat u Republici Hrvatskoj i približavao se i našem gradu Karlovcu, Topusko je bilo prvo bojište koje je bilo najbliže Karlovcu. I kada je došla poziv da se ide u Topusko, prvo je došao poziv ko želi dobrovoljno, ja i dio kolega su dobrovoljno javili da idemo kao liječnici tamo i naš pokojni primarij Šikić je organizirao prvu ratnu bolnicu u Hrvatskoj, to smo u termama u Topuskom organizirali, gdje je brinulo otprilike 200 do 300 naših boraca koji su branili Topusko. I u Topuskom smo imali 120 ranjenika i otprilike 20 ljudi je poginulo. Znači, vrlo ozbiljno bojište i gdje se praktično branio Karlovac. Kad se vratio iz Topuskog, u Karlovcu još igra tenis, ljudi se šetali po Radićevu, ja govorim da je rat, oni su me svi bljedo gledali, mislim, kako to, pa to je Topusko, kad će to, neće doći do Karlovca. Nažalost, kada je palo Topusko i Karlovac je bio ugrožen otprilike za 7 dana. To je taka dinamika bila tog, nažalost, ratnih stradanja. I mi da nismo u tom trenutku organizirali, zahvaljujući prvenstveno primarijusu Šikiću, koji je imao, rećemo, ono, kiruški nos, da kaže da trebamo tamo biti na bojištu, sigurno tih 120 ranjenika još bi ih 80 umrlo. Mi smo znali, ima dnevno po 10-15 ranjenih, ali s obzirom da je Topusko bilo okruženje, nismo mogli izići sa ranjenicima vani, nego smo čekali noć, stavili u kamion i vozili dalje prema Zagrebu ili Karlovcu, uglavnom bilo prema Zagrebu. Da nismo bili tamo, kiruške ekipe gdje smo radili dio operacija tamo, mislim da bi velika većina tih mladih ljudi danas ne bi bila s nama i bili bi ih izgubili. Zato je Topusko vrlo bitno, a s druge strane to će vojni stručnjaci koji su bili reći da je Topusko bitno jer se tu naučilo kako nešto braniti. Jer smo svi bili u tome, i mi u zdravstvu amateri, kao i vojna policija, odnosno naša specijalna policija, pa i ZNG, sve to bio početak rata i vidjeli smo na Topuskom, to otprilike trajalo gotovo 2 mjeseca, kako se utvrditi, kako braniti, tako da je obrana Karlovca na Turnju i ovim drugim dijelovima tu bila uspješna cijelo vrijeme rata i velikim dijelom zahvaljujući Turnju, jer je tamo bila i ZNG iz Karlovca su bili, još nisu bile formirane brigade, bili su u Topuskom i nažalost jedan dio ljudi koji su poginuli u Topuskom je iz područja Karlovačke županije. Evo idemo malo do Velebita, još par riječi. Da, Velebit je jedna vrlo dobra škola svih nas, ali akcija koja je, znači poslije akcije i akcija Maslenica u kojoj smo ja sudjelo kao pripadnik kiriškog tima sa specijalnom policijom, prilike 2,5 godine se držali svi vrhovi Velebita, odlazili se tamo po 10 dana, mi smo bili sa specijalnom policijom, istim uvjetima, istim
mjestima boravili kao i oni, znači dio smo te ekipe, otprilike na 40 do 50 specijalaca dolaze kirurg, anesteziolog i dva tehničara. Tako da su oni osjećali jednu veliku sigurnost, a znali smo biti na minus 20 gore, bez nastambi, spavati u vrećama za spavanje, taj dio koliko bio i težak i fizički ponekad, ali bio jako zanimljiv. Svi smo bili mladi ljudi, puni entuzijazma, ljubavi za Hrvatsku, željom da obranimo tu svoju domovinu i na kraju smo uspjeli. Evo, ja sam samo ponosan na to što sam bio dio te ekipe. Doktore Štajcer, tko se sjetio da se za obljetnicu Krvavog Uskrsa 2021. napravi ovakav jedan film? Pa, ta ideja je bila zapravo moja i gospodina Dugog, tehničara, koji inače ima povelik fond filmova iz Domovinskog rata, slika i tako dalje. Iako, mislim, kad se gleda onako globalno što se tiče karlovačkog područja, nažalost, nas iz hitne i tamo gdje se hitna pojavljuje zapravo je vrlo malo. Nismo tada razmišljali uopće oko bilo kakvog slikanja ili nekakvog zabilježavanja što bi bilo važno za nekakvu povijest i tako dalje. Svi smo odrađivali svoje poslove i to nam je bilo primarno da ostanemo živi. Ali eto, pokušali smo napraviti nekakvu kompilaciju slika i da probamo stvoriti nekakvu atmosferu u tom filmiću koja je tada vladala i kako je to sve izgledalo, više da dobijemo tu nekakvu atmosferu i ono malo slika nas koji smo tada bili. Na kraju imamo iznenađenje za vas. S nama su danas Marija Maletić i Anđa Perak, i to članice udruge i predsjednica obitelji poginulih hrvatskih branitelja Karlovačke županije, koje su za vas donijele simboličan poklon u znak zahvalnosti za sve što ste učinili. Evo, ja vjerujem da će predsjednica Anđa Perak i Marija Maletić ući u ovom trenutku u studio i priključiti se u ovu emisiju Gost dana, da vam se zahvale za sve što ste napravili. Naravno, ne ponovilo se. Dobar dan. Evo, možete se smjestiti ovdje na ove dvije stolice, s obzirom na to da smo uživo u emisiji Gost dana. Dobrodošli još jedan put. Hvala. Evo, gospođo Anđa, što ste nam to donijeli? Evo, donijeli smo našim doktorima koji su s nama bili u vrijeme rata, u vrijeme mira, jedne naše ručne radove koje su izradile naše članice u udruzi prigodom uskrsnih blagdana. Hvala vam lijepa, evo i u ime... Hvala lijepa. Evo, možda gospođa Marija može reći nešto ukratko o tom vremenu. Evo, kako se osjećate uopće kad ste došli sada u ovaj studio i vidjeli ove heroje? Emocije su proradile, poznamo ih jako dobro, u srcu su nam, što nam je god trebalo, tu su bili, mogli smo se na njih osloniti, možemo zatražiti pomoć, bili su super, super. I evo, baš, evo, dosta sam sad uzbuđena i sam ih vidjela oba dvojicu tu, a pogotovo doktora Štajcera. Eto, tako. To je jedno vrijeme koje je bilo nabijeno emocijama, rekla sam ranije, ne znam jeste li čuli, ne ponovilo se. Evo, doktore Strikić, vidim suze neke u očima vašima. Ja sam ugodno iznenađen, hvala vam lijepa. I moram reći da u to vrijeme rata zaista smo svi funkcionirali kao jedno. Nije se razmišljalo tko šta radi, svi smo bili na istom cilju, svi smo imali jedan jedini cilj, kako pomoći. I bilo koliko je bio u nevolji pomoći, i ta jedna naša suradnja ljudi koji sudjelovali u Domovinskom ratu nastavila se kasnije. Svatko i naši invalidi kad dođu u bolnicu, oni su nama dragi, imaju prioritet, posebno vi koji vodite udruge, tu ste uvijek dobrodošli, izlazimo vam u susret, isto tako razmjenjujem mišljenja. I mislim da vrlo je bitno reći ovdje da ja i doktor Štajce smo tu, ali mi predstavljamo cijeli tim hitne koji je tada bio ovdje, umjesto nas mogao je biti bilo koji drugi liječnik, jer smo zaista svi radili i odradili, dali dio sebe da uspijemo u tom poslu, a svaki naš
izlazak na teren. Svaki naš spašeni život je naš veliki uspjeh, kako je tada bilo u ratu, tako i danas kad radimo jedan vrlo odgovoran, teški posao, ja kao kirurg, Željko kao ginekolog, i mislim da u ovom gradu smo pridonijeli dosta da ljudi hoda po ovom gradu. Gospođo Perak, poznato je već kako ste vi iz udruge poznati po tome da eto na ovaj način ovoga što ste i donijeli ovdje u ovaj studio danas obilježavate spomenice, spomen dane i naravno blagdane. Pa evo, koliko vam je trebalo da izradite ovo što ste poklonili doktorima? Pa trebalo je dosta vremena s obzirom i na ovaj COVID koji sada trenutno je, pa smo si u manjem obliku radili, žene su radile doma zbog situacije koja je izazvana velim COVID-om, ali napravljeno je sa ljubavlju i mi smo to sa ljubavlju i poklonili. Koliko vam je bilo teško uopće u ovim uvjetima pandemije koja nikako da prestane raditi i držati na okupu udrugu, odnosno teško naravno ili lako? Ipak je ovo jedna posebna udruga i s posebnim motivom. Pa teško je, pogotovo nama koji smo izgubili svoje članove obitelji, i teško nam je zbog naše djece, jer ako se nama nešto dogodi, djeca nam ostaju sama, znači mi smo jedan roditelj, uvijek je lakše kad su dva roditelja nego jedan. Ali evo, uz pomoć, kažem, i vjere i nade koja kod nas postoji već ovih 30 godina, jer mi smo stradalnici od 91. godine, i uz naše liječnike koji se brinu za zdravlje svih građana Republike Hrvatske, da olakšaju nam i ovu, kako bi rekla, epidemiju izazvanu COVID-19, i od srca im zahvaljujemo i svim liječnicima koji rade u Hrvatskoj, a pogotovo u našoj bolnici Karlovac. Često smo kroz medije u posljednjih godinu dana mogli čuti da mnogi novinari, ali i medicinari uspoređuju ovo vrijeme korone sa ratnim stanjem. Osobno moram reći da se nikako ne bih složila. Razumijem da su liječnici na prvoj crti, ajmo tako reći, borbe protiv koronavirusa, ali ovo što ste vi proživjeli ne ponovilo se više nikada, i te emocije i sve što ste vidjeli, nadamo se da sve buduće generacije to neće nikada vidjeti, a vi naravno nosite tu jednu veliku poruku i svi ste zapravo naši heroji. Ja vam mogu reći kao netko tko je rođen 90-ih, hvala vam od srca, jer zato i jesam ovdje na ovom mjestu, zahvaljujući svima vama. Recite, doktore. Evo, ja bih rekao, kad ste lijepo ste usporedili, nije isto 91. i sada korona. Čak mislim u nekim segmentima ljudi koji su izgubili svoje najmilije, da isto njima je najteže, a i svim stradalnicima je teško. Pa velika većina i sudionika imaju kasnije posljedice. Srećom oni koji nemaju i normalno žive, recimo uvjetno normalno. Ali mi smo tada znali i teški trenutaka bilo, ali smo se isto tako, kad ste rekli da smo malo preozbiljni, nismo preozbiljni. Znali smo mi izići, maknuti se do Ozlja, otići na Pleševicu i razveseliti se da razbijemo taj dan koji je bio težak dan prije. Ali danas u ovoj pandemiji korone, zato želim reći svima nama, svim našim sugrađanima, situacija je dosta, dosta ozbiljna, i sad nadolazeći najveći kršćanski blagdan Uskrs, ja bih apelirao na sve da se pridržavamo mjera. Vrijeme nije da bi se jako veselili. Ja sam noćas bio dežurni u bolnici i primili smo novi broj teško oboljelih od korone, i to mlađih ljudi. I apeliram na sve da se uozbiljimo, ove blagdane da provedemo u krugu familije, jer na to garancija da ćemo idući Uskrs svi zajedno čekati. Došli smo do samog kraja naše današnje emisije. Hvala vam svima. Vidimo se. Hvala vama. Hvala vam. Neka svi napuste grad. Nek svi izađu van. Kupimo novo, sada se postrižemo.